Zdravo, zdravo! Šta nam je potrebno da brzo rastemo i da budemo uvijek zdravi i jaki? Znate li? Pa da, voćkice. Ima ih bezbroj vrsta. Neke rastu kod nas, a neke kod naših drugara po cijelom svijetu. A čega kod nas ima najviše? Možda jabuka? Nije ni važno, jer svi imaju vrijedne i prijeko potrebne vitamine. Sada ćemo da nacrtamo i jednu zdravu porciju. Uzmi običnu olovku za osnovne crte, prazan list papira, gledaj i crtaj. Prvo nam treba zdjela u koju ćemo da stavimo naše voće. Povučemo liniju za jedan pravougaonik koji malo zaoblimo na donjim rubovima sa unutrašnje strane, tako da dobijemo površinu jednakih linija sa obe strane. Sada ćemo da ispunimo zdjelu. Na jednom kraju nacrtamo krug, na drugom trokut. Između njih još jedan krug sa manjim na vrhu. Zatim nacrtamo jedan oblik za bananu, pa još jedan krug sa peteljkom, a prije finalnih linija dodamo peteljku i ostalim oblicima. Prvo podebljamo zdjelu, a zatim i prvu voćkicu, a to je jabuka. Naš trokut s početka crteža ukrasimo kružićima, što će nam biti grozd sa mnogo sočnih plodova. Zatim crtamo krušku i njenu peteljčicu, a potom i banane. Tako, vidite kako nam dobro ide ova voćna zdjela. I još jedna jabučica za kraj, a vidite da je ovoj ostao i listić na peteljci. Našu zdjelu ukrasimo sa nekoliko linija i pokojom tačkicom, a vi slobodno dodajete još koju šaru. Obrišimo finalne linije i pogledajmo još jednom šta smo danas crtali. Sada se bacimo na bojenje gdje ponovo možemo da koristimo čitavu paletu boja. Vidimo se opet. Do tada, olovke u ruke i crtajte!